Bosna i Hercegovina je puna dobrih ljudi, aktivnih ljudi i dakle putem ovih internet mreža upoznali smo se sa našim prijateljima i evo, drago mi je danas što smo ovdje, što smo njihovi gosti i što smo odlučili i mi da dođemo ovdje iz Zenice i nadam se da je ovo samo početak jedne uspješne prijateljske i bratske saradnje. Mi želimo iz Zenice, dakle organizacija Mostovi prijateljstva koja putuje širom Bosne i Hercegovine pa evo i šire, da damo doprinos povratničkoj populaciji sa nekim našim aktivnostima, projektima, lobističkim aktivnostima, jer i ovo je Bosna i Hercegovina, ne samo Sarajevo, Zenica ili centar. Mi smo to dokazali sa našim aktivnostima, od Srebrenice putujemo po čitavu Bosni i Hercegovini i posebno nam je drago što posjećujemo heroje Bosne i Hercegovine, a to su povratnici. Bili smo na granici Bosne i Hercegovine sa Srbijom u nedavno u selu Dobrak i tamo smo vidjeli kako ima dobrih i kvalitetnih ljudi koji su, da tako kažem, na praktičan način pokazuju koliko vole svoju domovinu. Također i ovi naši domaćini vrijedno rade, ja njih pratim putem Facebook mreže i zbog toga sam evo već duže vremena razmišljam kako da ih obiđemo. Ramazan, Mubarek Ramazan, idealan moment za to i nadam se da ćemo, ako Bog da, i mimo Ramazana se viđati, posjećivati, svakako da ujru minima da budu naši gosti. Evo, nama je čast i zadovoljstvo što ćemo biti večeras ovdje u Glamoću, što ćemo u gradskoj džamiji zajedno iftariti sa postavačima i ako Bog da, evo početak, ako Bog da, uspješne plodonosne saradnje na dobrobit povratnika ovdje u Glamoću. Evo Jasko, za kraj, koliko je iftara priređeno večeras? Dakle, priređeno je 100 iftara. Sponzori iftara su naši prijatelji iz Belgije, dakle Unija turskih udruženja s kojima mi sarađujemo i dakle moguće da ćemo u budućem periodu pozvati i njih da dođu ovdje, možda da neki projekat realizujemo, ali u svakom slučaju mi imamo uspješnu saradnju sa dosta organizacija, dakle iz Republike Turske, a evo i organizacija iz Zapadne Europe i drago mi je što su oni, da tako kažem, podržali ovaj iftar i nadam se da će nam, i ubjeđen sam da će nam biti večeras lijepo sa postavačima ovdje u Glamoću. Hvala.